Sjećam se, kad sam bio tineđer, nekako sam stjecajem okolnosti bio izgubio vjeru u Boga, još u osnovnoj školi i svo vrijeme sam nalazio bezbroj mana u svome životu. Bezbroj nedostataka. Premda sam se u mnogo čemu i isticao svojih vršnjaka i svojih 10 braća i sestara, mnogo čemu sam se istikao, svejedno sam stalno mislio sam negdje zakinuti, stalno sam mislio da moj život možda ni osobito ne vrijedi, da to nije ništa osobito. Na koncu sam bio izgubio i vjeru u Boga, pa mi se počelo činiti da sav taj život kao takav zapravo da je promašaj, da ne vrijedi ništa, da je to jedna igrarija, da je to jedna iluzija koja će se vrlo brzo rasplinuti i posve i zauvijek iščeznuti, posve nestati dakle, ne samo fizički, nego i sjećanja i da će svime nestati i moje misli, moj identitet, moja volja, moja sloboda, moja egzistencija, moje ja da će nestati. Dakle, počelo mi se činiti da sav taj život zapravo ništa ne vrijedi. A onda, nakon nekoliko vremena, nakon nekoliko godina traženja, nenapusto se našao u tome da sam, dakle, od jutra do sutra slavio i svim srcem zahvaljivao Bogu na životu i svemu onome što imam. Pa i na svojim slabostima, pa i na svojim križevima, pa i na svojim siromaštvima, pa i na svojim hendikepima. Na jedan put sve to što mi se prije činilo bezvrijedno, sad mi se pokazivalo kao prelijepo, dragocjeno i u moj se život počela ulijevati silna radost. Samo zato što sam progledao i shvatio sam da moj život uistinu ide dobro. Vrlo često, dakle, ključna stvar u onoga taktika od onoga koji nas mrzi jest to da ti odvrati oči od ljepote i važnosti i smisla života i da te usmjeri prema tome da čezneš za nečim što nemaš, da patiš za onim što nemaš, predatom neusporedivo manje važno od onoga što imaš i zapravo da postaneš nesretan, da se počneš dijeliti od Boga, da počneš tražiti neke druge zakone, da počneš napuštati vjeru u svoju crkvu i zapovjedi Božje, da tražiš neke druge zapovjedi, da počneš napuštati kršćanska načela i počneš tražiti neka druga načela, da počneš misliti kako je negdje drugdje sreća, kako je negdje drugdje radost, kako je negdje drugdje ljepši i veći život i punina života i užitak, negdje gdje se ne vrše Božje zapovjedi, da počneš to misliti, da počneš onda ići za tim, da počneš onda svoj život usmjeravati u tom smjeru, a tek ćeš onda vidjeti zapravo da si izgubio sve što si imao. Dakle, sve počinje od toga da ti odvrati, da ti zli odvrati pogled i sposobnost da uvidiš kako si bogat. Uvijek se sjećam jedne zgode koju sam pričao više puta, možda ste je čuli, ali nije loše možda opet čuti. Navodno, jedan put, jedan bogataš i navodno je to bio Bill Gates, je pričao o tome kako se on obogatio, kako je stekao velike novce. I skupina studenata zadivljena tim njegovim izlaganjem pričao je o metodama, vještinama, sposobnostima i tako dalje i blagodatima tog života kakav ima. Studenti su postavili zadivljeni brojna pitanja, on je odgovarao na njih, a onda je ustao jedan mladić i pitao ga je: gospodine Gates, navodno tad je bio bogat 40 milijardi dolara, ne znam koliko je sada. Gospodine, da vi kojim slučajem ostanete slijepi, bili vi svih svojih 40 milijardi dolara dali zato da ponovno vidite, ako bi to bilo moguće? On je stao razmišljati, kratko je sjetio se svih prizora, svih sjećanja, svih dragih ljudi, svih stvari koje će doći u budućnosti i tako kratko razmišljanja odgovorio je, a misleći opet, pa ako sam jedan put zaradio te novce, mogu i drugi put, kivnuo je glavom i rekao je, pa dao bih svih svojih 40 milijardi dolara da mogu ponovno vidjeti. A njemu kaže mladić, a vidite gospodine Gates, ja već vidim, ja imam dar da mogu vidjeti, znači ja već imam 40 milijardi dolara. Uz to ja i čujem, to valjda vrijedi još 40 milijardi dolara, mogu slušati Baha, Beethovena, mogu slušati glazbu, mogu čuti riječi, lijepe riječi moje mame, onih koji volim,
crkut ptica, mora, šum. Mogu, dakle, to valjda vrijedi još toliko. Potom ja mogu i hodati, mogu razmišljati, mogu trčati, mogu raditi. To valjda vrijedi još nekoliko puta. Gospodine Gates, ja sam, uspoređujući se sa tih vaših 40 milijardi dolara, silno bogat čovjek. Ne znam kako je ta zgoda ili nezgoda završila, ali uistinu događa nam se to da baš tako što nam srce netko pomami za nečim drugim što nemamo, zaboravimo gledati na ono što imamo. I ono što ovdje imamo u ovom svijetu doista je nezamisliva vrijednost. Kad bi, dakle, uz najveću maštu i najveće nadahnuće o tome meditirali i razmišljali danima i danima, ne bi se mogli i cijeli život se ne stignemo nadiviti ljepoti darova koje nam Bog dao, a iznad svega dar koji, dakle, od svih darova koji imamo još više vidi taj sami život kojem su ti darovi pridodani. No ono što ovdje imamo opet je neusporedivo malo u odnosu na ono što ćemo dobiti za vječnost. Tako, dakle, ključna stvar je u našoj duhovnom životu, našoj mudrosti, ne odvojiti se od te svijesti kako sam duhovno bogat, kako sam bogat samom činjenicom što postojim, samom činjenicom da je Bog dao život i da sam pozvan u vječnost. Ako to znademo zadržati, onda će se vrlo brzo i vrlo lako držati toga da istražujem dalje, dakle, što je doista svrha i smisao života. Zašto sam stvoren? Zašto sam ja stvoren? Zašto ovaj život? Zašto ja postojim? Zašto ja živim? Zašto je potrebno da živim? Što je svrha života? Sjećam se kad sam ja otišao u Isusovcu, ja sam dakle otišao u svećenike vrlo kasno, relativno kasno, sa 37 godina, i nakon Domovinskog rata, nakon završenog fakulteta, nakon što sam radio u svojoj struci, nakon što sam bio čak ravnatelj jedne molitvene zajednice u Posušju, evo nekako mi je došlo da je zapravo to moj put. Promišljao sam što bi ja trebao u životu, kamo ići i tako dalje. I nakon jednog intenzivnog promišljanja, razlučivanja i molitve, shvatio sam da me Bog zove u svećenike. Sjećam se kad se to dogodilo na Braču smo bili. Te godine sam, naime, ispovidio sam se bio u Međugorju, već sam imao 30, tada kad sam se ispovidio u Međugorju, dakle par godina prije nego sam otišao, evo imao sam to nešto sve za čim se na neki način, što je potrebno da bi se moglo smatrati nekako sređenim životom. Imao sam i tu nekakvu i fakultet i posao i nekakav ugled i čak i duhovno sređen život. Bio sam ravnatelj molitvene zajednice Mir u Posušju, onda Ivančićeve, ali neka praznina me ipak prožimala. Nekako stalno sam imao osjećaj da radim nečiji tuđi posao. A što je moj posao? To me mučilo. I sjećam se da moj prijatelj je pričao kako je jedne godine imao jednu dilemu i odlučio je cijelu godinu moliti na tu nakanu da mu se ta dilema razriješi. Bila je očito neka velika muka. Meni je to kliknulo. No, dakle, prije toga sam se ispovedao u Međugorju kod pokojnog fra Slavka Barbarića, dakle, poznati župnik međugorski. On je zapravo taj koji je i osmislio Mladi fest. To je njegova ideja, ima jako puno ideja, vrlo duhovan bio. Dakle, ukorijenio i raširio ta međugorska klanjanja, dao im taj karakter i identitet, vrlo značajan u povijesti međugorskog svetišta. Dakle, kod njega sam imao sreću, sam se ispovjedao, sretali smo se mi i prije, to sam nisam baš toliko pamtio. Jedan put tako ispovjedam se kod njega, to je bila jedna od onih ispovjedi koja ti baš onako teče, baš izlijevaš dušu. Volio sam doći u Međugorje, dole se ispovjediti, bio sam valjda u to vrijeme na tjednoj, baš svako tjedan dana sam išao u Međugorje, to mi jako odgovaralo, to mjesto i to svetište, taj ambijent. I tako ispovedam se u Međugorju i kad je bila ispoveda pri kraju ili na kraju, pitao mene jesi li oženjen? Kažem, ja nisam. Kažem, pa zašto nisi? Imaš 35 godina. A to je bilo i moje pitanje. Kažem ja njemu, pa župniče, pratre, želio sam biti svećenik više nego išta u životu.
I kad sam to rekao, ja se iznenadim zapravo što sam ja to rekao. Dobro, nisam nikad, zanimljivo je kako u jednom takvom susretu, jednom takvom molitvenom ambijentu, u takvom jednom ganuću, zapravo čovjek se spusti dublje u dubine svoje duše, tamo gdje možda nikad nije bio i drugačije vidi, možda čak i sebe samoga, pa i svoje srce, svoje osjećaje. I on kad sam ja to izgovorio, on uzdahne, kaže, šteta što niste. Kad je on uzdahnuo, onda uzdahne Mija još više. Postade mi žao još više, kaže, ima misli, je li sad kasno? Kažem, pa nije, šta bilo kasno? I odlučim ja, dakle, onda se sjetim kako je jedan moj prijatelj pričao, kako je on jednu cijelu godinu molio po sat vremena na jednu nakanu da mu se to razriješi i razriješilo mu se vrlo brzo. Tamo je bilo negdje blizu Nove godine, odlučim ja, od Nove godine šibam, molim svaki dan sat vremena, moram naći što ja trebam činiti. Da sam radio bio sam šef službe za urbanizam u Posušju i lijepo mi je bilo. Imao sam dobar ugled u gradu i bio sam branitelj, imao sam svoj projektni biro. Tako, imao sam neki ugled. Bio sam u općinskom odboru HDZ-a tada, ali nisam bio sretan. Dakle, mučilo me to što ja trebam činiti. I dakle, i odlučim ja, dakle, ne mogu tako živjeti. Ravnatelj sam zajednice u Posušju, došlo vrijeme da se ženim, nije problem, ali moram znati, ne mogu se opustiti u to, pa ću cijeli život možda žaliti što nisam otišao u svećenike, a dugo mi je to bilo nekako u mislima, ili odem u svećenike, a onda žalim kako sam tu probaš, nekako našao se na tom nekom raskrižju, nikako, ni lijevo, ni desno. I odlučim ja tako moliti na tu nakanu i nakon 8 mjeseci, sjećam se na Braču, kad sam o tome, dakle, razmišljao i molio, jednom času je kliknulo. Shvatio sam napokon, u jednom času, na svoj način sam shvatio što je zvanje. Zvanje je doista pronaći istinsku, duboku želju vlastitog srca. Iste sekunde sam dao odgovor, Bože, bit ću svećenik, kad, tad. Da sam recimo 36 godina, ovo je trajalo godinu dana, nisam znao ni kako, ni gdje, da li primaju sa 36, valjda primaju sa 36 godina, ali dakle kad sam shvatio da je to zvanje, našao sam duboku, istinsku želju svog srca. Ne želju koju u meni probudio svijet, imati plavu kosu, nabildane mišiće, auto, to su želje koje u nama probudi svijet. Koji nama probudi onaj koji nas je zbunio, onaj koji nas je odvraćao, onaj koji nam se rugao i govori da nam život nije vrijedan, da takav život kakav živim nije vrijedan, nego život će biti vrijedan ako postignem te neke druge stvarevi, ciljeve u životu, titule, nekakve uspjehe, nekakve karijere. Dakle, to su umjetne želje, to nisu duboke želje srca. Njih je možda teško pronaći, dosta teško pronaći, ali duboka želja srca je ono što je Bog utisnuo. I to je zvanje. Naime, ne može nas Bog zvati da idemo putem, da radimo nešto u čemu nema radosti. Ne može Bog zvati neku djevojku da bude časna, koja će cijeli život biti tužna što je časna. Ako neku djevojku zove da bude časna, onda je njoj dao sposobnost da cijeli život bude sretna što je časna. Ili ako je Bog odlučio nekoga je pripremio nekoga zato da bi ga zvao da bude svećenik, onda mu je pripravio srce tako da je sposobno cijeli život radovat se zbog toga što je svećenik. Taman ništa ne radio, taman nikad ne propovjedao, taman nikad ne ispovjedao. Zbog same činjenice da je to, ili ako je nekoga pripravio za brak, onda je dao takvo srce koje će se radovati zbog te činjenice. Naravno, dakle, mogu nam se te želje zamagliti, može nam te želje nekako požuda svijeta i zavodljivost svijeta nekako utihnuti pa da mislimo da naša sreća negdje drugdje. Ali u istinu, kad to pronađeš, kad to prepoznamo, onda sam sposoban i spreman odlučiti i cijeli život biti sretan zbog toga što sam to što jesam. Na taj način razmišljajući, dakle, onda otkrivam, imam duboku potrebu, dakle, svatko da se ima duboku potrebu prepoznati što ja trebam činiti u životu, što je svrha života. Općenito i što ja trebam činiti konkretno.
No, danas nećemo konkretno, dakle nas je ovdje jako puno, a nas koji nas prate preko interneta još i više, valjda, ne možemo govoriti o tom konkretnom pozivu, ali dakle, možemo i moramo govoriti i stalno kretati od svrhe života, za što sam ja stvoren. I tu često, dakle, zaboravljamo, kao što ja nisam znao. Sjećam se, dakle, nakon toga, kad sam odlučio ići u svećenike, prošla još jedna godina dana dok sam ja rasformirao svoj projektni biro, napustio posao u općini, pozavršavao te poslove, malo se pripremio. Dolazim, trebam obaviti duhovne vježbe u Opatiji, vodio je pokojni pater Slavko Pavin, jedan poznati naš Isusovac koji je bio vrlo poznat po duhovnim vježbama. I došao sam u Opatiju, baš sam bio nekim poslovima velikim i mislio sam te duhovne vježbe odraditi onako dosta površno, mislim ja sam čvrsto odlučio, čak nemam potrebe za tom provjerom duhovnih vježba, ali evo obavit ću ih. I tako sjedimo mi ispred one monumentalne crkve u Opatiji, upoznali smo se tu i sjedimo prije nego će početi te duhovne vježbe, bile predvečer i pitao on mene, upoznali se mi, i pitao on mene onako Isusovački, da me odmah malo skenira, a što je, Ivane, što je svrha života? Ja uzmem, mislim, pitanje ne može jednostavnije. Ja uzmem zrak da odgovorim, sjećam se toga jako dobro, uzmem puno zraka i ne znam odgovor. Pa svrha života našog kad dođeš pred profesora pa sad ne znaš odgovor, onda ponavljaš pitanje, jako dripac neki koji loše učio, pa svrha života je da budeš sretan, kažem ja. Kažem, a ne, nije to svrha života. Što je svrha života? Ja sad mislim drugi neki odgovor. To sam isto pričao valjda 10 puta, ali mi je jako zanimljivo, zato što je to zapravo nevjerojatno je. I pita se koliko nas ima koji jednako tako ne bi znali odgovor, koliko još nas ima koji ne znamo odgovor. Dakle, 37 godina je meni, pazi, svašta sam u životu prošao, i rat, i fakultet završio, i bio u državnoj službi, i u duhovnom životu, i prošao seminara kod Ivančića, ne znam nija koliko, i nalazim se tu da ja ne znam odgovor na jedno najosnovnije pitanje koje može biti. Živiš, a ne znaš što je svrha života. To isto kada putuješ u Petrinju i neko te pita, a zašto idete u Petrinju? A ti kažeš, pa da budem sretna. I ja tako tu smuc vamo tamo i ja ne znam, kažem ne znam. Kaže on, svrha života je da Boga, ima tu više definicija, ali ovo je njegova. Svrha života je da Boga upoznam, da ga uzljubim i spasim dušu svoju. Ja mislim se mi, pa je, čovječe. Zašto pričam to? Dakle, vrlo je važno sav život graditi oko te svijesti što je svrha života. Ako ti ne znaš što je svrha života, ako to sebi nisi glasno i jasno podvukao, ako to nisi se duboko u srce usadio, onda će doći lopov, prevarant i reći će, čuj mladiću, gle života, mogli bi mi s tvojim životom ovo, mogli bi mi s tvojim životom djevojko ono, gledaj Madonu, gledaj Lady Gaga, gledaj nekog biznismena, gledaj nekakvog sportaša. Mogli bi mi to, mogli bi mi malo uživanja, mogli bi mi malo jahte, mogli bi mi malo bogatstva, mogli bi mi malo turneja. Gle, živiš, a ne znaš zašto. Ja ću dati ideju. Gle, to. I on dolazi, vraga bi se moglo usporediti s nekom ko ima novaca, nudi katalog proizvoda koji mu ne trebaju. Katalog proizvoda. Ti živiš, ne znaš što je svrha života, a on ti pokazuje svijet. Ne znaš što je svrha života, a on ti pokazuje svijet. I stalno u tvojim mislima i kroz tvoje srce on lista kataloge. Ti od jutra do sutra listaš kataloge.
mogla bih ja ovo, mogla bih ja ono. Gle plastične operacije, gle život samo jedno dijete, gle mijenjaš muževe, gle mijenjaš žene, gle obogatiš se ovako, onako, gle. I taj katalog je nepregledan. Nećete on to odmah dati. Samo te budi želju duboku da ti počneš patiti za tim. Počneš sanjati o tome, postaneš frustriran, on je sretan. Onaj koji je ljubomoran, zbog toga što je tvoj život tako genijalno zamišljen, ulazi u tvoj život, da ti sve to ukrade, da te odvrati, da ti ogadi tvoj život. A onda ti taj isti govori, a gle kako ti to nemaš. Jo, gle ovi kako imaju, a gle ti nemaš to. Gle kako je ova i kako ova izgleda, a ti gle kako ti. Gle šta je ovaj postigao, a gle šta si ti postigla. I tako te odvraća od temeljnog, ključnog zadatka, izazova, misije u životu. Odvraćate ponajprije od trpljenja, od križa, od morala, od vrijednosti, od žrtve, od pobožnosti, od dobrote, od ljubavi, od molitve, od svetosti, od Boga. Dakle, da bi to znali, da bi se tome znali, dakle, ma koliko da smo mladi ili stari, to je broj jedan pitanje svih pitanja. Što je svrha života? Ovaj život ovdje je samo sjeme života. Ovo život ovdje je samo putovanje do života. Ovaj život ovdje samo služi za to da ga izgubim kako bih drugi život dobio. Ovaj život služi samo zato da ga dobro potrošim, da skupo prodam svoju kožu kako bi zaradio što više za vječnost. Ovaj život traži i svrha ovog života je samo to da ga iscijedim ko limun, da ga izžmikam, da što više stekne. A svrha ovog života nije uživanje. Svrha ovog života nije lagodnost. Smisao ovog života nije da ti bude. Biće ti dobro na duhovan način, ali ne na ovaj hedonističko-svjetovni, na području taštine, moći, oholosti, užitka. Ne. Primjer nam može biti studij. Što je svrha studija? Ako netko na studij gleda kao izuzetno pogodno vrijeme za užitak, pjevanje, druženje, tulumi, putovanja, momci, djevojke, pjesme, neprospavane noći, znajte da taj nije ili neće postići svrhu svog studiranja. Ako sportaš dolazeći na trening gleda na to da mu bude lijepo na treningu, neće ostvariti. Olimpijske medalje nema, ma ni blizu. Svrha treninga je da ti bude teško. Krv, znoj, suze, to je svrha treninga. Biće ti na neki način i lijepo, ali svrha je da se iscijediš na treningu. Zamislite nekoga koji ide trenirati, kaže joj, dao nam neke vježbe teške, užas, katastrofa, došao trener i daje nam vježbe, glupost. Takvog da ne razumije što je svrha treninga. Ili neki student kaže, profesor, ma daje nam teške zadatke, puno od nas traži, puno predaje, užas. Taj neće biti inženjer, arhitekt, liječnik, glazbenik, sportaš, što god bilo, filozof, teolog. Ako to, a na taj način, onaj ko na život gleda, na sličan način, ko se žali u životu zato što mu je teško, očito nije shvatio da je svrha i smisao ovog života da ga dobro potrošim. Ovo dragocjeno vrijeme, neće ga biti puno. Šta je 70 godina? Šta je 90 godina? A neki žive i kraće. Moram u strahu nekako se buditi, pitajući se, promašujem li svrhu, kako trošim svoje vrijeme, što postižem, kamo idem, usmjeravam li svoj život dobro, kako bih doista trebao. Sjećam se jedne situacije, moja sestra je imala 4 djece i jedno od njih, to je bilo 3. po redu, mala Kata, Katarina, je oboljela od raka. Imala je 6 godina. Imala je sarkom, mislim tako zvao, negdje oko usne šupljine. Ja sam bio tada u Rimu i javio me moj brat da je mala Katarina dobila rak. Svi su se prestrašili, mojih
od 10-ak nećaka i nećakinja, 10 braća i sestara i nevjeste i zetovi i ostalo. A ta Katarina je bila vrlo zanimljiva, već kao dijete od 4 godine ona je znala moliti krunicu i oni idu u Međugorje na Hodoča. Inače vrlo živa, vrlo talentirana u glumi, pjevanju, imitiranju, čudesa je radila. Ona bi sama napravila predstavu, glumi sad ovog, sad onog, nekog sad dnevnika, nekog političara, napravi sama scenografiju, genijalna je bila. Vrlo je maštovita, zabavna, aktivna, riječita, pričljiva. I idu u Međugorje i sjednu u auto, od Posušja do Međugorja ona šuti. Drugi brbljaju, Jure brblja, Marija možda isto, Petar mlađi i tako dalje. Katarina šuti. I oni gledaju na retrovizor, ona se, onako skameni se, šta je, ona ide na Hodočašće. Bila vrlo zanimljiva, potom je bila vrlo pobožna. I sjećam se kad se razboljela, da meni brat Jerko govori, ja malo sad raspitujem se o tome, ali dolazi bi povremeno kući jednom godišnje, po nekoliko dana, nisam toliko stigao ni upoznati. Meni Jerko govori, moj Ike, ta Katarina, ona je skroz drugačija. Ja imam mojih 4 kćeriju, volim najviše na svijetu, ali Katarina, to je nešto sasvim drugo. I ja tada sam se vratio u Hrvatsku i bio sam u Zagrebu i dolazio sam u bolnicu posjećivati Katarinu. I doista bila je uistinu vrlo posebna i vrlo pobožna. I znala je sve molitve, sve sveće, imala jednu uvijek veliku želju svoje matere, tražila i molila je da joj donese u bolnicu molitvenik i da joj čita misu. I moja Ružica bi čitala njoj misu. I ona je sve momente i čine mise razumjela i poznavala i na koncu mise kad bi njoj isčitala moja sestra misu, onda ona njoj opisivala što proživljava i kako to doživljava. To je prava bila mistika. I naravno prepali smo se hoće li ostati ili neće i tako da u jednom momentu bilo malo nekako poboljšanje zdravstveno, onda se ponovno vratilo još gore. A moja sestra je doista nju doživljavala kao vrlo ozbiljnu prijateljicu, vrlo otvoreno i temeljito, opširno su razgovarali o mnogim temama o života. I moja sestra je pričala, Ike, ja ne mogu moliti da ona ozdravi. Ja samo mogu moliti da bude volja Božja. Ne mogu. Jer vidim da je njezin život ispunjen, da je cjelovit, da je ispunila svoju svrhu. Ja samo molim, voljela bi da živi, da s njom druguje, nedostajaće mi, ali ne mogu tražiti od Boga da je ozdravi. I doista stanje se pogoršavalo. Te medicinske sestre su je jako voljele, kad je išla iz bolnice, plakale su za njom, sjećam se tog rastanka, bili su s njom jako se sprijateljile, voljela i školu, sve je voljela i odlazi ona i došla je kući, to je napredovao, taj rak je napredovao i posljednjih dana nije mogla ni gutati, ni govoriti. I jedan put, tako tih zadnjih dana, ona uzme 3 male čašice, rakijske čašice, kao rakije, za rakiju, napravi neku smjesu koja nalikuje rakiji, od nekog soka, i da jednu mami, jednu tati, jednu sebi. Ona više ne može ni govoriti. Oni uzmu, ona se s njima kucne, kao da će popiti i u roku pol sata umre. To je bilo ovako nama svima, onako jako znakovito. I kad su je pokopali, ja sam došao kući, kad su je pokopali, župnik je pričao o jednoj drugoj Katarini, negdje u Austriji, koja je bila ministrantica, koja je zapravo on doživljao nju da je bila zapravo sveta. I kaže, evo sad još jedna Katarina, jedan koji tako doživljavam. I o nekim golubovima koji su se bili pojavili na njezinom mjestu kad je ona umrla. I kad su spustili tu malu Katarinu u groblje, u tom času kad su je spustili iz šume blizu tog groblja, 3 goluba ravno lete. Ja ih vidim prema grobu te male Katarine i svi mi ih ugledašmo. I kad su došli iznad groba, vertikalno se digoše gori k nebu i nestadoše. Svi smo shvatili da je to nešto bilo posebno. Ispunila je svrhu svoga života. Puno toga ćemo postići u životu, ali puno toga
neće se moći prenijeti. Puno toga je protivno toj svrsi i smislu života. Mnogi koji dođu, mi često mislimo ovako. Ok, nebo sam osigurao. Idem na misu, ispovjedam se. To sam osigurao. Nekako ću proći na kraju godine. Neću valjda pasti. Neće me valjda profesor srušiti. Neće me valjda Bog baciti u pakao. To sam osigurao. Ovo ću sad trošiti, ostatak vremena trošim ovdje. Za karijeru, za uspjeh, za ugled, za čast, za moć, za užitak, za bogatstvo. Nemam pojma, za putovanje, za... Međutim, i misleći kad prijeđemo gore, ko prođe, svi smo isti. To je velika greška u našemu pogledu na vječnost. Nismo u vječnosti svi isti. Isus nam to govori. Neki će u kraljevstvu nebeskom biti mali, najmanji u kraljevstvu nebeskom, a neki će biti najveći. Biće ogromne razlike. Toliko koliko sam se ovdje duhovno razvio, toliko će biti na nebu moći biti velik. Toliko koliko sam ovdje krepostan, toliko koliko sam ovdje ispunio svoju svrhu života, toliko koliko sam ovdje upoznao da me Bog ljubi. Toliko koliko sam njega uzljubio, toliko koliko sam išao za tom ljubavlju, toliko ću izrasti. Na jesen više, jabuka više ne može rasti na jesen. Što je rasla u proljeće i ljeto rasla je. Na jesen kraj. Kad dođe berba gotovo, kad se unesu jabuke u smočnice, kraj priče. Kržljave su kržljave, velike su velike. Kada se unese žito u smočnicu, jednako tako. Ono koje je kržljavo i nije kvalitetno, baca se pred svinje, a ono koje je kvalitetno ide za kruh, ide za, dakle, razlike su velike. Oni koji ne žive, ako ne živim svrhu svoga života svrhovito, ako ne živim svoj život svrhovito, neću se razviti, bit ću mali. Zapravo neću doista ostvariti svoje potencijale, svoje kapacitete, što ja mogu biti. Svrha i smisao života, da Boga upoznam, uzljubim i spasim dušu svoju. Da upoznam. A Boga upoznajemo, dakle, morat ću se kasnije o tom, sad ću naprijed u pauzu, pa ću malo kasnije o tome. Želim i moram upoznati da je Bog ljubav, da me ljubi i da se u meni razvije ljubav i da živim to načelo ljubavi. Može jedna pjesma. Gospa majka moja, Gospa majka moja ti. Gospa majka moja, kraljica mira. Dakle, ključ je upoznati Boga, uzljubiti ga, zavoljeti ga i tako ostvariti svoju svrhu, doći pripremljen, doći razvijen, doći izrastao, doći iznapredovao u vječnost, da bi sav život živio od toga. Dakle, svrha života ovoga ovdje jest iscijediti život. Doista, dakle, ako živim svrhovito, ako živim u skladu s Bogom, čak i ako trpim u svijetu, ja ću nalaziti duhovne utjehe, duhovna zadovoljstva. Duhovna zadovoljstva su jedina prava zadovoljstva. Duhovna zadovoljstva jedina proživljuju čovjeka cijelim bićem i jedina traju. Ja ne znam da itko ko se najede dobro janjetine nakon sat vremena ne padne u depresiju. Nema šta. Janjetine još ima, a ti više ne možeš. Ili pivo, ili tako dalje. Ili što god drugo bi, dakle, zemaljski užici se ne mogu proteknuti, oni traju taj čas, a duhovni užici, učinio sam nešto plemenito. To te cijeli život ispunja. Ja se ne mogu sjetiti janjetine koje sam pojeo kad je bila moja mlada misa i uživati u tome. Ne mogu. Ne mogu samo patiti zašto nema još. Ne mogu živjeti od one janjetine koju sam pojeo ili bilo što drugo, bilo koji obrok, bilo koji užitak tjelesni, materijalni, ne mogu živjeti ako je on prošao. Ja samo mogu patiti za tim zašto nema još, zašto ne mogu vratiti u taj užitak. Ali od duhovnog učinio sam nešto lijepo. Uvijek me to ispunja, uvijek.
Uvijek sam ponosan i sretan, uvijek živim od te odluke da sam otišao biti svećenik. Cijeli život. I što god idem dalje, to više uživam u tome. Uvijek živim u tome, uživam u tome što sam pokrenuo onaj kamp u Gunji prije 6 godina. Uvijek živim od toga što sam bio u Domovinskom ratu. Uvijek živim od toga što smo kao studenti sa Skacom pokretali, ma što to bilo koje akcije i gdje smo se razdali maksimalno. Uvijek me to ispunja. Uvijek me ispunja kad sam učinio neko plemenito djelo, kad sam dao nekom siromahu, kad sam dao neki dobar savjet, kad sam bio čovjek, kad sam oprostio, kad sam rekao lijepu riječ, kad sam se žrtvovao za nekoga. Uvijek kad god se vratim, ja živim od toga. Tako zapravo pravi užici se upravo događaju tamo gdje čovjek živi u skladu s Božjim zapovjedima. Mi često upravo to ne poznajemo. Sebe ne poznajemo jer mislimo dakle, da je naša sreća, a to opet dolazi od te zavodljivosti o kojoj sam pričao, da je naša sreća u tome da se nasladimo u nekom trenutku u tjelesnom, u tom emotivnom. Ne, naša sreća, trajna sreća u tome da smo plemeniti, da smo duhovni, premda trpimo u svijetu, ali s tim osjećajem da živim, da sam plemenit. Dakle, ja mogu i ovdje i na ovom svijetu doista živim. Dakle, zato mi mora biti ideal gledati kako ovdje ovaj život temeljito, ispravno potrošiti. Kako ovaj život založiti, u što ga utopiti. Kako ovaj život dobro ugraditi na način da se žrtvujem, što mogu dati, koja stvar na svijetu toliko vrijedi da za nju ima smisla čak umrijeti. A takve stvari ćemo naći puno. Uvijek su vezane s duhovnim, uvijek su vezane s Bogom. I onaj čovjek koji pronađe stvari za koje je spreman umrijeti, tek ima motiv živjeti. Tek ima zašto živjeti. Ako je nešto toliko vrijedno, da je doista vrijedno čak i toga da umreš za tu stvar, onda si nikakva žrtva više nije teška. To može biti doista obitelj, rađanje djece. To mogu biti žrtva za domovinu, a naravno, takako to može biti i redovnički svećenički poziv. Dakle, to može biti, to je uvijek neka relacija drugi. To je uvijek usmjerenost na drugoga. To je uvijek usmjerenost na nečiju drugu potrebu. Gledajte, dakle, sada dolazimo do toga sasvim suprotno od onog na početku. U početku smo razmišljali o tome što meni treba još ugrabiti, dohvatiti, priskrbiti. Bilo materijalno, dakle, mnogi misle da je to samo na području, materijalnom području. Nije. To može biti na području karijere. Imati puno iza sebe uspjeha, imati iza sebe puno trofeja, imati iza sebe puno priznanja, imati iza sebe puno znanja, imati iza sebe nekakvih, dakle, ugled. Ne, i to je krivo, i to je krivo. Nije cilj i svrha mojih žrtvovanja i žrtava toga da dobijem priznanja, da to neko drugi vrijednuje, ne, nego toga da ostvarujem ono poslanje radi kojega jesam ovdje, da odgovorim Bogu na poziv. Dakle, svatko od nas u tom svijetu je pozvan da se ohrabri na to, da kroz njega teče ljubav. Dragi brate, draga sestro, ako ne pronađeš način da kroz tvoj život teče ljubav, uvijek ćeš živjeti u frustraciji. Ljubav koja nije samo riječ. Da kroz svoj život teče ljubav koja se hoće žrtvovati, to je sloboda. Ako pronađeš relaciju u kojoj si spreman žrtvovati se, da to kroz svoj život teče ljubav, da si spreman od sebe davati puno, onda ćeš biti sretan. Doista, ljubav hoće i želi dati sve što ima. Kad god promatrate dvoje ljudi koji se vole, da ćete prepoznati da on njoj želi dati sve. Ili svom djetetu, ili svojoj ženi, ili svojoj djevojci, ili svojoj domovini. Ili svojoj crkvi. Znam puno ljudi, zapravo koji susretao sam puno ljudi, a zapravo i ja na neki način žale samo zato zašto nisu više mogli dati svojoj domovini. Kad je pitanje Domovinski rat. Neki čak žale toliko, evo, možda malo zvuči skandalozno, žale čak što nisu imali prigode poginuti za svoju domovinu. Znam i takve. Kad nešto i nekoga voliš, ti želiš dati sve.
I želiš ne dati sve što imaš, nego čak ovo, želio bi dati više nego što imaš i što možeš. I to postaje patnja. Kada majka vidi svoje dijete koje je bolesno i ne može svojoj djevojčici ili sinu dati zdravlje, njoj je teško. Ona se neće zadovoljiti s time reći, ja sam njemu dala sve, ja sam mirna, boli ga zub, šta ću mu ja? Ja sam dala svoje, idem ja spavati, šta ću? Ne. Ona se muči, ona bi najradije da nju zub boli. Sjećam se kad moja teta bolovala, nije mogla popiti tablete, ono su čitali u čitankama, ja sam doista to i radio, sam htio za nju popiti, ja ću za te popiti lijek kao mali. Dakle, htjeli bi, svi bi mi htjeli za onog drugog, kad ga volimo, učiniti čak i više nego što možemo. Onaj tko to otkrije, dakle, ko otkrije način i prostor, relaciju u kojoj dopušta da kroz njegov život teče ljubav prema drugome, bratu, čovjeku, Bogu i sebi, taj pronalazi svrhu života, taj upoznao Boga. To je ideal života. To je ono što čini čovjeka sretnim. To je ono što ti daje smisao. To je čovjek. Mi smo tako stvoreni. To je tajna koju svijet ne može razumjeti, a to je temeljni princip u meni i u tebi svakom od nas. U meni je duboka čežnja da se razdam. U meni je duboka čežnja da kroz mene poteče ljubav. U meni je duboka čežnja da u meni stanuje dobrota. U meni je duboka čežnja i potreba za tim da budem plemenit. Jer ja sam stvoren na sliku Božju. A kakav je Bog? Bog ljubi. Kako ga definiramo? Bog je ljubav. On je ljubav. Ja sam stvoren na sliku njegovu. Aha, dakle i ja sam negdje u dubinama ljubav. Moram to naći. To je način na koji živim svrhovito ovaj svoj život. Moram se posve odmaknuti od tih ideala svijeta, zavodljivih ideala svijeta, od tih, rekao sam, duhovnih kataloga, što mi zli lista kroz maštu, mameći me i napastujući me, mogao bi ovo, mogao bi ono, konzumirati, grabiti, imati, proći, proživjeti, ugrabiti, ostvariti. Ne, ja nisam to. Ja moram stati pred sve te lašce moje duše i reći, ne, ja nisam to. Ja nisam tako jeftin. Ja sam puno više od toga. Ja sam bogoliko stvorenje. Ja sam na svoga oca. Ja sam na tatu. Ja sam kao Bog. Ja sam njemu sličan. Ja sam ljubav. U meni je princip ljubavi i hoću naći način da kroz moj život teče ljubav. Zato se moram odmaknuti od svake mržnje, od svake zavisti, od svakog nepraštanja, od svake svađe, od svake podjele, od svake gramzivosti. Jer me to odvraća od mog principa, od moje definicije. Ja sam duhovno biće. Ja imam tijelo, što bi rekao Petar Ivanić, ali ja nisam tijelo, ja imam tijelo. To meni pripada, ali ja nisam to, ja sam više, ja sam duhovno biće, ja sam duhovna razina. To je moja najvažnija potreba, duhovna razina je najvažnija razina, ove druge su zbog nje. Sjećam se jedne anegdote, Tomislav Ivčić, poznati pjevač koji je poginuo nesretno, mislim 90. godina negdje, on se bio obratio temeljito i doista je počeo živjeti duhovno u jednoj preprici sa svojim nekim prijateljima s kojima je igrao nogomet u jednoj birtiji. Nakon dugih nekih rasprava o duhovnim temama, on je žalostno konstatirao za jednog svog prijatelja, dragi moj Karlo, mislim da se zvao Karlo, nisam siguran, dragi moj Karlo, ti si se skroz srozao na intelektualno. Ljudi oko njega su se začudili. Misli su da je intelektualno najviše, ali ne, nije. Ne da nije tjelesno, nego ni intelektualno nije najviša razina. Duhovno. Ja sam duhovno biće. Moram se izboriti, moram se odmaknuti, moram naći načina da se odmaknem od tih svih raspirenih strasti i požuda i htjenja i želja koje su nakaradne, koje nikud ne vode u slijepu ulicu, vode u depresiju, vode u frustraciju. Moram se na vrijeme maknuti od tih svih želja, osobito to pogađa mlade. Moram biti mudar, još iako mlad, mora se biti mudar i prezeti i reći ne, podcjenjujete me svijete, podcjenjuješ me svijete koji me izazavaš bogatstvom, hedonizmom, jahtama, novcima, glamurom, podcjenjuješ me, vrijeđaš me što više. Ja sam duhovno biće, neću to, hoću naći ljubav,
hoću naći ne samo to kako mene netko voli jer sam ljubljen, da i to je važno, to je ključ da rađe kako Bog mene ljubi, ali ne samo to, nego da kroz moj život poteče ljubav, ja sam duhovno biće. Hoću da u moj život se instalira, da se nastani plemenitost, da se nastani sebedarje, da se nastani požrtvovnost, da se nastani tako herojstvo. Hoću da se u moje srce, u moj život nastani ono Kristovo čovještvo, ona dobrota. Hoću da se nastani ono sveto. Hoću putem svetosti. To je sveto. To sam ja. To mi niste rekli. Mogli bi to čak reći i ocu i majki, nemojte ih razočarati. Ali mogli bi čak reći to i ocu i majki, mama, nisi mi rekla da je to temeljni zakon u meni. Da moram naći gdje ću ispoljiti svoju ljubav. I to ne samo na kojoj od ove tri, nego na svakoj razini. I prema Bogu, i prema crkvi, i prema pojedincu, i prema društvu, zajednici, svom narodu, sredini u kojoj jesam. To sam ja. I ovo je vrijeme kad mogu razviti te svoje potencijale, te svoje talente. Ovo je vrijeme kad se mogu razlistati u svoj ljepoti tog cvata. Kad se mogu razlistati tu svoju duhovnu krošnju u svoj ljepoti. Ovo je to vrijeme. Nema ga puno. Ovdje to moram napraviti. Jer na nebu nema rasta. Na nebu nema klijanja. Na nebu nema grananja. Neki će ući u nebo kao jedna kvrgava grana sa jednim cvjetuljkom. I kraj priče. Nemoj tako. Ostvari sve svoje potencijale ljepote. Ostvari sve svoje potencijale plemenitosti. Otvori se svom Božjem preobilju milosti koji se želi u tebi da otkrijemo tko si ti, čovječe. Da otkrijemo potencijale tvoje ljepote i dobrote pa da se divimo već ovdje, a tek na nebesima. To ti, brate, nitko ne može navijestiti nego onaj koji si išao s nebesa, Krist. Jer samo on poznaje tajnu o čovjeku. Ona je daleko, neusporedivo ljepša od bilo koje ljudske spoznaje na ovom svijetu, pa i svetaca. Božja ambicija ljepote tvojeg života je daleko veća od bilo koje koju si vidio i čuo, razumio, spoznao. A to je sreća. Sreća je kad ti savjest kaže, Marko, danas smo ono dobro napravili. A ti se vratio kući slomljene noge, gladan, znojan, umoran, žrtvujući se za druge, a srce kaže, Marko, Marko, baš sam ponosan na tebe. To si čovjek. Dragi brate, to je čovjek. Nezamislivo veliko. Nezamislivo velikodušno. I to je najvelikodušnija Božja darežljivost koja hoće da mu sličiš u tome. Koja hoće da se po tome vidi da si kao Bog. Sličan Bogu, da si na tatu. Znate što su prve kršćane govorili? Gledaj kako se ljube. Nisu rekli, gledaj kako mole, gledaj kako kleče, gledaj kako znaju sve litanije, kako znaju sve psalme. Ne, kako se bičuju, nisu to rekli. Ne, nego gledaj, pa gledaj ti ove kako se ljube. Ovi pogani su govorili, ma gledaj, si vidio ti to. To si ti, brate. To je ono što je najljepše kod djevojke. To je ono što je najljepše kod mladića. To je ono što je najljepše kod žene, kod muža. Najljepše kod djeteta, to je ono što je najljepše kod bake, kod djeda. I kad se opraštamo od takvih života, od bake koja je iscijedila svoj život do kraja, meni dođe da kleknem kao svećeniku kod tog lijeza. Jer je to sveto. Eto, to možeš. To je život. To je izazov. To je svrha i smisao. A zato onaj koji je ljubomoran, ko će ti sve to ukrasti, pa ti nudi svašta. Pa ti nudi neki drugi moral, pa ti nudi neke druge običaje, pa ti nudi neke druge navike. A kako to čini? Preko koga te napastuje? Pa preko tvojih prijatelja, preko tvojih prijateljica, preko tvojih školskih kolega, preko tvoje rodbine, preko tvojih možda čak stričeva i tetaka, šogora, možda čak i preko tate i mame.
preko svih koji to ne znaju do kraja i ne razumiju. Svima njima treba reći stop, podcjenjujete me. Ja sam duhovno biće. Hoću otkriti potencijale svega onoga što je Bog za mene pripravio. Prevrijedan je moj život, prevrijedna je moja mladost da je prljam i trošim i kockam se s njome tako olako. Sve zato? Ima neko drugi neku bolju ponudu od ove? Nema. Što ljudsko oko nije vidjelo, uho nije čulo, što ljudski mozak ne može zamisliti. Eto, to je Otac pripravio tebi, dragi brate i sestro.